Dobar dan, dragi gledalci YouTube kanala TV Čizo. Nalazimo se ispred pijace Hepok Njaučić. Naime, sad ćemo pošeljati pijacom da vidimo cijene u Sarajevu. Inače, u godini 3-4 mjeseca pogotovo nakon izbijanja rata u Ukrajini, cijene su abnormalno porasle. Ja sam nedavno bio u Srbiji. U Srbiji nisu toliko cijene naftnih derivata poskupile. Sad ću vidjeti kakve su cijene na pijaci otoka. Nećete pojeli. Sve u svemu, nešto ima skupo, nešto manje skupo. Evo.
Koliko je lubenica kila je da? Dvije marke. Banane, tri marke. Reskve, četiri marke. Jagode, tri marke. Razlijemo na subscribe-ujte, lajkujte, šerujte, idem dalje, volim vas, sad ćete već vidjeti.